Što će te učiniti neodoljivom u njegovim očima? Lijep pozdrav, drage moje dame, i dobrodošla u još jednu epizodu emisije Na kavi s Neli. Ja pijem Nescafe Classic, što vi pijete? I vjerujem da pijete kavu jer često vidim vaše komentare da pijete kavu sa mnom, pa baš me zanima što je u vašim šalicama ili čašama. Pa evo, ja bih da odmah krenemo sa ovom temom koja je jako, jako zanimljiva, osobito za vas kojima se sviđa određeni muškarac i želite da to uspije, želite da ovoga puta zaista uspije, ne želite više one metode pokušaja i pogrešaka i puno je toga zapravo na kocki. Da, ajmo ovako. Reći ću vam nešto što možda ne biste očekivale. Ono što ćete učiniti neodoljivom u njegovim očima je zapravo ranjivost. I to ona prava, autentična ranjivost. Što pod time mislim? Dakle, mislim konkretno da je jako važno da znate da muškarci zapravo vole žene koje ih trebaju, ali ne žene koje su potrebite. Dakle, muškarci vole žene koje se ne boje pokazati da ih trebaju, ne boje se pokazati svoju ranjivost, ne boje se otvoriti u određenim situacijama. Ali isto tako ne vole žene koje su jako potrebite i koje stalno traže pažnju. Dakle, možda ste već bile u situacijama gdje ste se osjećale dosta nesigurno u odnosu u kojem se nalazite, pa ste imale stalnu potrebu njega kontaktirati, slati mu poruke, zvati ga i na neki način dobiti potvrdu da je sve u redu. Ako se on možda nije javljao kao do sada, često kao do sada, ako se dinamika u komunikaciji promijenila, možda ste imale potrebu učvrstiti odnos na taj način i nekako je tad sve krenulo nizbrdo jer više niste bile one žene koje zapravo su fokusirane na sebe, na svoje vrijeme, onda na vrijeme za osobni razvoj, na neke svoje stvari, a onda na njega, nego ste bile, postale ste žene koje su odjednom fokusirane samo na određenog muškarca i na njegovu potvrdu da je sve u redu i da će s vama biti sve u redu. To je potrebitost i to je ponašanje koje želimo izbjeći pod svaku cijenu, osobito ako vam se muškarac sviđa. Ako želite vidjeti kako će to ići bez, ako želite samo slušati svoje srce, onako onaj popularan savjet koji ljudi daju, koji zapravo ne znaju što bi vam savjetovali, ako želite malo lupiti glavom o zid i naučiti na vlastitim greškama, onda ok. Ali ako želite da uspije, da ovoga puta uspije, jako je važno da znate što je to što će vas učiniti neodoljivim u očima muškarca koji vam se sviđa. Dakle, ovo je prije svega jako važno pod broj 1 da budete svjesne da konstantna potreba za razuvjeravanjem od strane muškarca da je sve u redu, to automatski, to je jedno veliko crveno svjetlo i automatski daje smjer vašem odnosu u kojem muškarac traži izlaz. Dakako da je i situacija obrnuta, stavite se u poziciju tog muškarca, da vama muškarac odjednom postane vrlo potrebit, da traži stalno osiguranje, da traži da ga razuvjerite i da mu kažete ma sve će biti ok, volim ja tebe, bitan si mi. Nekako bi vas to s vremenom umorilo i taj bi muškarac pao u vašim očima, zar ne? Ajmo biti iskrene. Tako da, mislim da je jako važno da osvijestimo koliko je ovo ponašanje zapravo destruktivno za ljubavni odnos. Čak i ako gledamo prijateljske odnose, ako sjećate neka nova prijateljstva, neke nove frendice, onda se ta neka nova frendica pokazala
da silno želi tvoju pažnju, da se ljuti ako ne možeš s njom provesti vikend, da ti imaš i drugih prijateljica, možda i bitnijih od nje, ali ona se jako ljuti ili je jako tužna, ima promjene raspoloženja, onak više ti se baš i ne druži s njom tako kao prije, iako ti je možda bila zanimljiva u početku. To je tako, to je jednostavno tako. Dakle, poanta je zauzeti stav sretna sam u svojem životu ili ako nisam sretna, trudim se ispuniti praznine koje mogu ispuniti sama, a onda u biti trebam tog muškarca da bi bila sretnija. Dakle, treba ti muškarca da ti pomogne oko nečega, da bude muškarac u tvojim očima. Apsolutno da, ali treba ti muškarca stalno, da ti stalno daje pažnju, da ti ovisiš o toj pažnji. To te vodi ravno u ljubavnu provaliju. Mislim, nadam se da sam ovo dobro objasnila. Ja ću sada, evo mogu vam i pokazati, imam u rukama svoju najnoviju knjigu Muškarac u zanosu. Sada ću pročitati isječak iz ove knjige, zapravo u kojoj sam vam objasnila kako da uspije s muškarcem koji vam se sviđa. Ovo je zapravo mapa za taj uspjeh, ova knjiga. Vjerujem da većina vas već ima knjigu. Knjiga, otvorite stranicu broj 81 pa čitajmo zajedno. Izdvojit ću jedan citat koji je jako bitan za današnji video, a to je: kombinacija samopouzdanja i ranjivosti jako je privlačna muškarcima. Samopouzdanje je muškarcu jako seksi, a ženska ranjivost u njemu budi zaštitničke porive. Upravo je zato žena koja cijeni sebe, a pritom se ne boji pokazati svoju ranjivu stranu, muškarcima jednostavno neodoljiva. Dakle, malo još bih htjela prokomentirati tu ranjivu stranu. Što to znači? Nekad mu možeš pokazati, posebno ako ste u vezi, ali čak i ako niste u vezi, ako se vaš odnos počeo razvijati u tome smjeru ili želiš da se taj odnos razvija u tome smjeru, možeš mu reći, ispričati što ti se dogodilo taj dan i kak si se razočarala u nekoj situaciji ili kak si se uplašila nečega, kak si se bojala nečega. Joj, moram s tobom podijeliti što mi se danas dogodilo na poslu. Kažeš, malo je neugodno, ali evo, imam osjećaj da će mi biti lakše ako to podijelim s tobom. I onda neku situaciju s njim dijeliš koja zapravo zahtjeva od tebe tvoju ranjivost, da se stvarno otvoriš prema njemu. To je okej. To je čak vrlo privlačno, jer kad ti nešto njemu kažeš što inače ne bi rekla nekome drugome, to zbližava ljude, a ujedno ta tvoja ranjivost otvara vrata njemu da i on može biti ranjiv i da se osjeća sigurnim, da se osjeća da je u sigurnoj zoni gdje može biti ranjiv, gdje neće biti ismijan, gdje neće biti shvaćen preozbiljno. Sve njegove riječi gdje neće biti shvaćene suviše ozbiljno, u smislu da neće biti kritiziran od strane tebe, jer ti si okej prema sebi i ne kritiziraš sebe. Pristup životu gdje si ti, i pristup u ljubavnom odnosu naravno, gdje ti pokazuješ da nisi robot, da si ljudsko biće, to je jako privlačno. Ali evo, mislim da sam vam dobro razjasnila što je razlika između ranjivosti i potrebitosti. Ako se muškarcu sviđate, a držite do sebe, pazite ovo, to je ključno, a potom pokažete ranjivost, to je strašno privlačno. To je nešto što otvara vrata dubljem odnosu. Dakako da pokazivanje ranjivosti muškarcu koji vas ignorira, kojem nije stalo, nema apsolutno nikakvog smisla. Ali ako to učinite na pravi način i naravno slijedite savjete iz nove knjige Muškarac u zanosu, tada ćete imati svakako uspjeha. Link, ako još uvijek nemate svoj primjerak, link vam je ispod videa. I ono najčešće pitanje jest da li šaljemo u Srbiju, Bosnu, Austriju, ne znam, Njemačku i sve ostale europske zemlje ili svjetske zemlje na drugom kontinentu. Naravno da šaljemo. Šaljemo u cijeli svijet.
To je to, dakle, drage moje dame, toliko za danas. Ja vam šaljem jedan veliki pozdrav i vidimo se u sljedećoj epizodi. Bok!